Ili evo da se vratimo na znanstvenike, kaže Henry Stapp. Kvantna mehanika nije struktura sastavljena od neovisno egzistirajućih entiteta koji se ne daju analizirati, nego je mreža odnosa između elemenata čiji smisao u cijelosti proizlazi od njihovog odnosa prema cijelini. I zato se ove spoznaje tako teško probijaju u stvarni svijet. Jer ajde vi sad objasnite svom susjedu da on nema neovisno postojanje. Dapače, nigdje uopće ne postoji neovisno postojanje kao koncept. Postoji samo mreža odnosa između elemenata čiji smisao proizlazi od njihovog odnosa prema cjelini. Šta mi ovdje zapravo želimo u manifestiranju? Mi želimo otkriti svoju svrhu i smisao. Slijediti svoju strast znači pronaći svoju svrhu i smisao. Smisao proizlazi iz tvog odnosa prema cjelini. Nije dovoljno sjediti u fotelji i vizualizirati savršeni svijet, nego moraš razviti kvalitetan odnos prema cjelini da bi razvio smisao. Tvoj smisao dolazi iz tvoje kontribucije, odnosno tvog odnosa prema cjelini. S jedne strane šta ti daješ cjelini, a s druge strane kako interpretiraš, kakav imaš odnos prema cjelini. Ovo prvo, tvoja kontribucija ide kroz srce. I tvoja kontribucija je vezana, tvoj doprinos je vezana za tvoje slijeđenje, tvoje strasti. Ključna je da ti svoju strast dijeliš šakom i kapom, iskrcaš u okolinu. S druge strane, kako sugeriramo za uzest odnos koji cijelina djeluje na tebe, tako što ako ti se ne sviđa, pridijeli tome pozitivan predznak. I dobit ćeš pozitivno iskustvo. To nije zabijanje glave u pijesak. To je fokusiranje, to je usmjeravanje svog fokusa na željeno. To je materializacija i to je aktualizacija vjerojatnosnog vala naše realnosti u onu koju ti preferiraš i došli smo do svjesnog oblikovanja vlastite preferirane realnosti. Kako? Na dva načina. Kroz mrežu odnosa između elemenata čiji smisao u cijelosti proizlazi od njihovog odnosa. Znači dva načina. Prvi način je da dijeliš svoju strast. Da daješ svijetu ono što ti osjećaš da svijetu treba, a ti možeš doprinijeti. Ne popravljaš staro, ne boriš se protiv neželjenog, nego gradiš novo, ono što ti osjećaš da nedostaje. I s druge strane, reagiraš, odnosno odgovaraš na utjecaje iz okoline na način da im pridjeliš pozitivan predznak i na taj način materializiraš, odnosno manifestiraš, odnosno aktualiziraš onu verziju realnosti koja zapravo u koju si ugođen. Ovo nije intuitivno. Intuitivno je ovo. Da je realnost za svakog ista i da je sastavljena od materije i da su prostor i vrijeme isti. Sve smo ovo srušili. Još pogledat ćemo još kasnije, ali ja se ne sjećam, ne vidim tu ništa što još nije palo ko kruška. Ovo izgleda intuitivno. Ovako svijet nama djeluje, ali zapravo je mreža odnosa između elemenata čiji smisao proizlazi iz njihovog odnosa prema cjelini.